Pa ne vjeri se, ne mogu vjerovati. I kad su takva vremena došla, čudno da valjda jedna drugog se bojimo i nećemo se zamjeriti. Pa šutimo, ali to nije dobro, vidiš kako to završi. Ja niš ne znam, ja sam sam čuo da se pucalo, izašli smo van, svi tu. Svi smo izašli van, 4 pucnje je bilo, onda smo ušli unutra. Pucnjeva prestala. I za čas je opet pucano, jedna ne znam, 7-8 puta. I onda su dolazili policija, tu je ovaj susjed preko javio što ima papirnicu. On je javio ovaj policiji, Crvenom križu i... I onda se skupilo tu od ministara, ne znam ko sve nije bio. To je bilo sve zagrađeno. To su njemu posljedice iz rata i to. Ja osuđujem liječnike koji su znali njegovo ponašanje i trebali su ga dati na liječenje negdje u ustanovu. Da se barem priliječi, da ah, se on ne može 100% izliječiti, ali trebalo ga je poslati na liječenje i biti stalno pod nadzorom i svaki čas, malo, trebalo mu je ući u kuću i pregledat oružje.